I pozdrav ekipa, evo nas ovoga puta, javljamo se iz grada Petrinje. U posjeti smo javnoj vatrogasnoj postrojbi Petrinja. Prije nego što krenemo sa videom, ja ću vas sve pozvati da subscribe na naš kanal bacite, odnosno pretplatu. Ona je besplatna, znači stisnite onaj gumb pretplata, stisnite zvono i doće obavijest kad pustimo novi video. Usput lajkajte nam videa, vama to ništa neće puno značiti, nama znači puno za opstanak ovoga kanala. Mi idemo snimati javnu vatrogasnu postrojbu, u nastavku ostanite uz video, u nastavku vidite što smo snimili. Kao što smo najavili, u javnoj vatrogasnoj postrojbi Petrinja sa nama je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Petrinja, gospodin Zvonimir Ljubičić. Zvone, hvala što ste nas pozvali, evo mi smo došli ovdje. Danas je malo maglovit i nije baš lijep dan, ali mi ćemo, nadamo se, prekrasno se provesti ovdje. Recite nam najprije na početku nešto o samoj postrojbi. Od kada je postrojba tu, koliko imate djelatnika, koje područje pokrivate, nešto ukratko. Može. Ovako, javna vatrogasna postrojba grada Petrinja znači je nasljednik Općinskog centra zaštite od požara prije Domovinskog rata, je osnovana, odnosno osnovan je općinski centar, nastavila je s radom nakon rata 1996. godine i radimo evo do dan danas. Ukupan broj profesionalnih vatrogasaca je 26, maksimalan broj je bio 28, znači ništa nismo povećavali ni smanjivali. Pokrivamo područje grada Petrinje, tu je 50 i nešto naselja. U okolici grada Petrinje mi u biti pokrivamo cijelo područje grada Petrinje s okolicom. Imamo jedno stožerno društvo, dobrovoljno vatrogasno društvo grada Petrinja. U biti ovo je njihov dom, mi se nalazimo u prostorijama njihovog doma. Šta reći još? Nešto o samom domu i to gdje se nalazite, to ćemo vidjeti. Sad vi sad nemate, za sad još uvijek nemate svoju postrojbu kao javna. Znači, to je... Sad izrađujemo projekat za novu postrojbu. Ajmo mi vidjeti onda gdje se vi sad nalazite. Idemo vidjeti. Hvala. I evo, ušli smo unutra u ovo je predvorje, znači ulaz u objekat i tu se nalazi, odmah kad se uđe unutra s lijeve strane, tu se nalazi dežurana. Pa da vidimo unutra u dežurana.
obići malo. Znači tu primamo dojave, dojavna centrala. Poštovanje kolega, ko je s nama? Igor Bobinac. Igor Bobinac, nije Ivan Bobinac nego Igor, jer mi imamo kolegu Ivana Bobinca na poslu i Kristijana ovim putem pozdravljamo. Znači to je operativni centar i odavde, znači tu se zaprimaju dojave i odavde se... Zaprimamo dojave, odavde se uzbunjuje postrojba i u biti ovdje ova dva monitora su za vatrodojavnu centralu, znači sad pošto se grad obnavlja, nijedna javna ustanova zgrada ne može više funkcionirati ni dobiti upravnu dozvolu dok se ne spoji preko vatrodojavne centrale na našu postrojbu. Mora imati, znači, protupožarni plan i sve živo. Evo već kad smo sad tu, kad spominjemo to, prolazili smo kroz Petrinju, dolazit će ovdje do vas, Petrinja, centar, ogromno gradilište. Petrinja se napokon, evo, možemo slobodno reći, ogromno gradilište i gradi se i ja vjerujem da će biti za godinu, dvije jako lijep grad. Rade se i stambene zgrade, znači radit će se stanovi i kako i za kadrove koji nam fale, tako vjerojatno i za vatrogasce. Danas sutra vidimo da sve manje i manje ljudi je zainteresirano da budu profesionalni vatrogasci, s obzirom da realni sektor je puno više narastao od državnog javnog sektora, ako ćemo biti realni. Da, evo mi došli smo odmah do te gradnje, nismo napomenuli jednu bitnu stvar. Nažalost, Petrinja je poznata po događaju koji se desio velikom potresu prije 3 godine, jel? Tako je. Prije 3 godine, to je bio datum točno 29.12. I grad je skoro razrušen. Centar grada je stara gradnja i on je totalno razrušen, ili 1909. godine isto bio takav razoran potres u Petrinji, tad su već te zgrade bile oštećene, to smo sad saznali nakon ovog potresa i biti mi smo trusno područje i sad ove zgrade sve što se obnavljaju radi, stvarno se radi da može izdržati puno jače potrese nego što se stoje ovaj bio. Ja sam imao tu priliku biti isto tu sa vatrogascima, došli smo vam tu u ispomoć, u sanaciju, ajmo reći, poslije potresa. I ovo je bila baza, ovo je bilo, tu je unutra bilo u garaži i nekako priručno skladište i tu je bila strka, mislim, ali sve to odavde jedno vrijeme, oni prvi dana, ono kad je bilo najgore, ajmo reći, sve se odvijalo tu. Kasnije se to prebacilo, tamo je neki... Senjak. To je tamo na kraju izlaza. Tako je, to je bilo Gavrilović, u stvari sad je vlasnik Republika Hrvatska, nekad je bio Gavrilović mesna industrija, vlasnik tog dijela... Neka stanica za tehnički pregled nešto bila. Prije nek što je Gavrilović to preuzeo, bila je stanica za tehnički pregled. Da, i tamo je kasnije zapovjedništvo bilo i to sve, tamo su došli dečke iz Rijeke sa svojim komadnim vozilom i odradili vrhunski posao. Tako je, naravno, on je sve to organizirao, Dario Gauš, ovom putem mu se zahvaljujemo. Znači, dečkima iz Rijeke, oni su došli sa svojim kombijom, uspostavili su vezu kad smo shvatili da je ovdje prevelika fluktuacija ljudi, znači građana, ili neko nam je istrpao i humanitarnu pomoć, no to istrpali nisu gdje. Na kraju krajeva građani su se osjećali ovdje donekle sigurno, pa je bila prevelika navala građana, uska ulica, znači prvu večer je tu bilo 50 vatrogasnih vozila, znači živi haos je bio i onda smo tražili alternativu. Miroslav Krčilić, moj djelatnik, je našao tu alternativu, da nekad radio Gavriloviću i onda smo prebacili bazu i Dario Gauš je preuzeo zapovijedanje. Mi idemo, još ćemo se malo dotaknuti te teme toga potresa, a mi idemo dalje da vidimo još ove ostale prostore. Može. Ajde idemo. Znači, ovo je jedan pozdrav kolega. Ovo je jedan mali prostor, tu nam se nalazi voditelj smjene i tu je ormar za vatrodojavnu centralu. Znači tu on ima svoj kutak gdje on boravi, malo da može... piše knjige, piše taktičke zadatke, nastavne teme obrađuje, znači tu je taj dio. Prvo još jedan, ko je tu unutra? Čije je to? Voditelj smjene, ko je trenutno voditelj smjene? Josip Jandić, trenutno je vani, budemo i njega malo snimili sad kad riješi peć, moraju peć očistiti pa imaju zadatak jedan. Ovo je moj zamjenik Petar Prpić unutra, šta ste ga snimili. Dobro, Petar se boji izgleda kamere. Ne, Petar voli kamere jako, ali mene sad uvali da ja moram ići. Znači ovdje se nalaze ormari sa osobnom zaštitnom opremom, odnosno kada dolaze u smjenu vatrogasci, tu se preslače i oblače radnu odoru i kad idu na intervenciju tu se opremaju. I odmah ovdje idu za garaže i izdržavane se vidi isto garaža. Garaž ćemo kasnije. To ćemo kasnije, da. Ovdje je prostor dnevni boravak gdje imaju
prostoriju gdje mogu malo odmoriti, pogledati televiziju, kuhinja je tamo, skuhat kavu, gableci napraviti, dosta smjena radi u biti, organiziraju se pa se naprave ručak neki i tako, uvijek neko ima ko voli kuhat, tako da evo, to je taj dio, to je ta prostorija, u biti gdje se relaksiraju mare. Ja. A mi onda sad, to je sve što je u prizemlju što vi koristite, a osim garaža koje ćemo vidjeti kasnije. Da, sanitarni čvorova, mislim to. Da, ma nema. I možemo ići gore. Tako, možemo ići na kat. Na katu osim ureda imamo učionu, sad trenutno je zatvoren, jer nakon potresa tu je jako, jedno 5-6 udruga se smjestilo u prostorije. Tu su njihove stvari. Postrojbe naše, tako njihove stvari, pa je zaključeno, ne možemo to otvoriti. Ovdje imamo salu veliku za održavanje skupštine, odnosno čak iznajmljene DVD za neke manje krstitke i domjenke. U biti u toj sali se sad održavaju već unazad 3 godine sve sjednice, osim jedne, do sad sve sjednice gradskog vijeća tu održavaju, jer jednostavno gradska uprava je nastradala u potresu. Plesni klubovi su tu razne, ne znam, ministarstva poljoprivrede kad imaju edukaciju za naše poljoprivrednike, održavaju tu edukaciju, znači kod nas je dosta živo i prometno, jako teško je dobiti prostor. Da, ovo je u biti DVD-ov prostor i služi multifunkcionalan za sve udruge i sve. Eto, dobro da ima takva jedna sala. Dobro da je, dom je čvrsto građen i dobro da je građen i izdržao je taj potres. Ima par oštećenja, no međutim to su prezizni zidovi, to nosivi zidovi su izdržali kako treba i evo tu su se smjestili hrpa udruga i biti svi kroz taj dom, fluktuacija ljudi u samom potresu, a sad poslije potresa unazad ove 3 godine je jako velika. Mi možemo onda ići dalje da vidimo dalje. Možemo. Evo ovdje gore smo na katu uspjeli uvatiti voditelja smjene javne vatrogasne postrojbe Petrinja, Josip Jandrić. Tako je. Josipe, kako je situacija trenutno? Pa, trenutno je situacija... Mirno? Pa nije nikad mirno kod nas, mi uvijek nešto radimo. Evo sad su nam dva djelatnika su vani na ostalim operativnim aktivnostima. 3 nas je ovdje, jedan je na godišnjem, ali uvijek se nešto radi, evo, tako da... Ne trese? Hvala Bogu, ne trese ništa, da. Dobro, ništa, mi se kasnije vidimo dole u operativi, a idemo dalje sa zapovjednikom da vidimo. Vidimo se kasnije. Može. I kome kucamo? Kucamo gospođici Branki Kulina-Bužetnić-Poljarić, naša tajnica. Evo, možete ju upoznati. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje. Evo, došli smo vas malo snimiti vas isto, znači bez administracije, računovodstva, nema obračuna plaće, nema ništa i tu ste vi da to sve rješavate, jel? Da, tako je. Inače, ovo je vaš prostor. Da. Vi radite sami. Sama radim, tako. Kako je još jednom ime? Branka Hulina Bužimkić-Poljarić. Evo, mi smo kod Branke. Zapovjedniče, to je administracija koju vi imate. To je administracija koju mi imamo, znači ona nam radi odluke, inventure, sve što treba po pitanju nabave, donošenja odluka, u programu Libusoft unosi narudžbenice. Kod nje isto malo zatrpano, ima tu još dosta stvari koje moramo ugraditi, odnosno sustav V za antenu moramo dignuti repetitor, pa evo malo je, nemamo prostora zbog ovih silnih udruga, znači njima smo iznajmili, pa evo malo i kod nje je stisnuto, ali... Da li u novom vatrogasnom domu imate adekvatan prostor za gospođu? Imamo adekvatan prostor, ćemo imati u novom vatrogasnom... Ja se ispričavam. Ispričavam se. Sve u redu. Imat ćemo prostor za sve i tajništvo i za sve djelatnike puno veći i puno bolji. Eto, do tada, a tada ćemo se isto vidjeti jer ćemo doći snimati kad budete u Savjetu Novi vatrogasni dom. To ćemo vidjeti kad će biti. Nema veze, bit će ako Bog da. Idemo mi dalje snimiti. Vama sretan rad, vidimo se kasnije. Pozdrav. Ovdje je malo mračnije. Malo je mračnije. Ali tu se sad nalazimo ispred kuhinje, to je kuhinja, znači kad je nešto, kažemo oni domjenci ili nešto, može se skuhati za ovu salu. Da, tu bliže sala, tu su volonteri kuhali jedno 15 dana iz Rijeke i okolice Rijeke, baš tu za nas, za operativne snage, tako da u potresu smo stvarno imali posla. Po željama šta želimo i gablica tijesti. Ovdje se nalazi... A ovdje je sad vaš ured? Moj ured i ured mog zamjenika Petra Prpića. Evo sad ćemo do njega, on je u prvom uredu. Dobar dan, poštovanje.
Evo da se pozdravimo. Vlado, Petar, Dragotin. zamjenik zapovjednika. Zamjeniče, vidimo, posla uvijek ima. Posla nikad nema, nikad ga ima. Sad smo pričali sa voditeljem smjene, on kaže da je sve u redu. Ovdje isto vidim kod vas sve pod kontrolom. Mi ćemo kasnije se vidjeti, dogovor je da se vidimo dole kod vozila. Pa onda vas nećemo puno ometat. Dragi gledatelji, čovjek radi 0.24. Tako. Vidimo se kasnije, Petr. Vidimo se kasnije. A mi ulazimo... DVD-a Petrinja, njih sad nema tu nikoga pa je zaključano, tako da nije. Sad ulazite u moju kancelariju. Da vidimo. Izvolite. Evo, to je moj ured. Znači... Ured zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Petrinje. Tako je. Htio sam vas pitat, sve nas vatrogasce, poziv na intervenciju, to je jedan poseban doživljaj koji mi osjetimo svi kad idemo na intervenciju. Međutim, kad se desio kod vas potres prije 3 godine, onaj veliki, ljudi koji su tu radili u smjeni, grad se ruši. Ozlijeđenih, dojave, ovo ono, a oni su tu na poslu, svi oni imaju kod kuće nekoga. Kakav je to osjećaj odlaziti na intervenciji, što sve kroz glavu tada je prolazilo vam? Oni prvi par sati kad nije bilo pomoći od nikuda, kad ste vi bili sami na terenu, tu ajmo tako reći, sve je bilo na vašim plećima. Pa ne možemo reći da smo bili sami na terenu. Sreća u nesreći je potres dan prije, 28. je nama u ispomoć došla i DVD Kostanica, i DVD Topusko, i DVD Stružec, i DVD Lipovljani, i javna vatrogasna postrojba grada Kutine, javna vatrogasna postrojba grada Novske. Znači oni u tom trenutku 29. su isto tu bili s nama. To nisam znao. Kompletna postrojba, zato vam ja govorim, moja je bila, većina djelatnika je bila tu u postrojbi. Druga sreća u nesreći je što je tamo bilo vrijeme ručka i radile su se smjene vani. I moram biti se vratiti, kad je taj potres zadesio nas, mene je zatekao, ima i snimka kada je bivšeg gradonačelnika u parku gdje ja odlazim u jednom smjeru, drugome idem kroz sredinu parka i moja prva misao je koliko ima mrtvih vatrogasaca. Znači ja ću biti iskren, to mi je prva misao bila i kako ću ja živjeti sa tim. Znam da imam 4 višinska vozila, znam da bi trebali svi biti na krovovima, dignuti, imam dobrovoljne vatrogasce s područja grada Petrinje koji u svojim selima rade sanaciju od prethodnog potresa i prva mi misija koliko je to mrtvih, koliko je to u glavi, kako to preživjeti uopće i šta. Druga misao mi je nailazim na zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Kutine koji je u tom trenutku bio samo, znači prvi dan je bio zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Novske Zlatko Pjež, a drugi dan je bio zapovjednik javne vatrogasne postrojbe grada Kutine Mario Paluh. I idem prema gradskoj upravi, razmišljam njega sam ostavio kod gradske uprave, a tamo vidim ono prašno sve, rekao da li je taj čovjek živ, kako će doći njegovoj obitelji reći vaš suprug ili otac je. No međutim ja njega vidim i on je već kod jednog auta, pomaže jednoj gospođi koja je zatrpana i ja mu tu pomažem. Prolazi mi jedna radiostanca, imali smo u tom trenutku 2 radiostance, imali smo našu analogiju, imali smo, mislim da su došle tad i tetre i imao sam odašiljače veze, smo imali s njima ugovor i jedna mi je radiostanca prošla, znači nestalo je mobitela, nestalo je komunikacije i ja sam uspio, tu je neko čuo moj glas i ja sam samo njemu rekao svi u centar grada i oni su došli u centar i moj zamjenik današnji, tad nije bio zamjenik, ta prva ekipa je došla i krenuli smo s spašavanjem. Prvo su građani pritekli u pomoć onom ocu i sinu i krenuli smo s spašavanjem. Druga misao koja mi ide kroz glavu, šta je s mojom obitelji, gdje je moja obitelj, jer mi živa, zdrava, supruga se javlja, kaže da je dobro, da ide kući iz bolnice, djecu ne mogu dobiti, znači čak mi prođe mobitel, zovem stariju kćer, ona se ne javlja i sad kad sam kupio u kući, neko je rekao meni tu vam je klizište i sad vam je to već u glavi milion stvari. Sva sreća, ja opet kažem, što je tu bio taj Mario Paluh, ja kažem Mario, da li ti možeš i dam zapovjed svim svojim djelatnicima da svi koji ne mogu stupiti u kontakt sa svojom obitelji, da ne znaju šta je s njima, nek idu kući. Znači slobodno idete kući, ko može stupiti, ako je sve ok, i ako dođu kući vide ok, nek se vrati, to je naš grad, idemo spašavati grad, obitelji će se snaći, otići sigurno na otvoreno ili negdje rodbini ili nešto. I kaže Mario, ja bi samo nekako došao kući da vidim šta mi je sa djecom. U tom trenutku imam 2 km do kuće iz centra grada. Ja krenem trčat. Pazite psihologiju u glavi čovjeka
kreneš trčat i nađem na svog predsjednika vatrogasne zajednice Ivana Palajića s kombijem i uskačem u njegov kombi i kažem pali rotaciju, sirene pići, kući. Mi smo bili za minutu kod moje kuće, vidim svi su živi, zdravi, majka i djeca, ali majka bila s djecom nakon prvog potresa da neko bude, iako su one već velike cure. I samo kažem tada supruzi, nemoj pitati 3 mjeseca gdje sam, šta sam, jer znam šta je. Dolaze informacije da ima, ne znam, 50 mrtvih, 40 koliko je, ja kažem nemojte širiti dezinformacije nikome, jedan djelatnik mi rekao. Dva djelatnika sam sreo u centru grada, rekao sam ti idi u bolnicu, su rješavati unesrećene, ti idi u, drugom sam rekao ti idi u Irisu Pjevalicu, sam rekao mislim da ide u bolnicu rješavati, tad je on bio voditelj grupe, a Mariju Mihaliću, voditelju odjeljenja, sam rekao ti idi u starački dom. Znači, nakon tih rasporeda i evakuiranja bolnice, znači imali smo u Petrinju bolnicu koja je bila za, recimo, produženi odjel za plućne bolesnike i to. Tad su svi imali COVID, tu je i Josip Jandić, evo sadašnji voditelj smjene bio i Kristijan Cavrić. Ono što sam ja kad sam došao, koji se sjećam, bilo je njih i više. Oni su, znači, COVID odjel evakuirali sa drugog kata. Možete misliti kako je to, prvo nose maske, sve poslije ne možeš disati, ne možeš ništa, maknu maske, sva sreća, niko se niti se zarazio, niti se razbolio teže. Druga ekipa, znači Mario Mihalić išao u starački dom, tu je priskočila, su građani, naravno, bez građana ništa, možemo mi pričati što hoćemo, i bez obzira što je bilo u tom trenutku nas 60 sa okolnim vatrogascima, nema, građani su znali gdje su teške situacije, lokacije i oni su priskakali u pomoć. Nakon toga smo krenuli spašavati Gabrijelu, odnosno dobili smo informaciju da je jedna djelatnica zatrpana u gradskoj upravi. Ulazimo u gradsku upravu, Mario Mihalića nalazim ispred, statić je rekao tu se ne smije ući, to će sve popadat. Ulazimo, vidimo, ja izađem van, kažem onak je tu zatrpana jedna da živa i zovem Zlatka Pjaža iz zapovjednika Eponoske, on je krenuo sa svojim timom i imaju potržnog psa da kad će doći. No, međutim, HGSS-ov jedan djelatnik je bio i on je sa svojim psom locirao i čak su odmah i rekli da je živa, ona kuckala i krećemo u spašavanju nje. Tu mi je najteži trenutak bio što mi svaki čas zvoni telefon, zove me glavni zapovjednik, zove me županijski zapovjednik, zove me ovaj, razumijete, i onda ja istrčim van, ne mogu pričat, onda si mislim, sad će zatrpat mi ljude tamo, vani sam, onda sam prestao se javljati na telefon, jednostavno dok to ne rješimo i u jednom trenutku je bilo medicinsko osoblje, je bilo malo onako kad nas strese, biti procedura kaže, bar što sam ja učio kad sam išao na obuku za ruševine, kad strese izađite van, 15 minuta čekate, učite unutra, mislim, tad je tresao svakih 10 sekundi, nema izlaženja van i tad to mi je najteža odluka što sam morao donesti odluku i rekao sam ne može niko više nikud izaći dok ju ne spasimo i tu sam molio Boga samo da svi izađemo živi. Hvala vam što ste podijelili ovo s nama. Ja ne vjerujem da je ovo podatke, ovo je ovako kako sad vi nama ste ispričali da je to itko čuo. Ovo će sad imati prilike čuti naši kolege vatrogasci i ovo je jedna, ajmo reći, priča koja će, nadam se, ljudi shvatiti kako je otprilike predočiti se kako je situacija bila u tom trenutku. Teško je to predočiti, ne dešava se takve intervencije baš u karijeri puno puta da se to more, ali je interesantno nama vatrogascima koji prate ovaj kanal, prate nas dosta iz Slovenije, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz čitave područje bivše Jugoslavije, čak i u Njemačkoj, u čitavom svijetu prate kanal, imamo tih podataka i ovo će vjerovatno biti interesantno čuti svim našim pratiocima koji nas prate na našem kanalu. Vama se zahvaljujem ovim putem što ste nas proveli ovdje kroz ovaj dio javne vatrogasne postrojbe, što ste nam ispričali ovo što se dešavalo u tim prvim trenucima u Petrinji nakon tog potresa. Mi ćemo sad otići vidjeti vaš vozni park, vašu opremu, tu će nam vaši djelatnici malo isprezentirati to, a onda dobili ste 2 nova vatrogasna vozila iza toga jer su vam oštećena bila u potresu dosta opreme i vozila, pa ćemo od ta 2 prekrasna nova vatrogasna vozila napraviti posebno jedne reportaže da nam ih pokažete, a sad se vraćamo dole u garažu i idemo vidjeti s čim raspolažu djelatnici i postrojba javna vatrogasna u Petrinji. Evo može još jedna sama opaska, ja bih se zahvalio svim svojim djelatnicima, naravno svim koji su nam bili ispomoćni taj dan, svi vatrogasci koji su nam došli ispomoći i građani sve, navijačke skupine, ali posebno bi se da niko mi ne zamjeri zahvalio svojim djelatnicima, svima redom,
znači što nije niko napustio postrojbu, svi su se vratili, svi su taj dan odradili lavovski posao i ja im se zahvaljujem i ja sam ponosan što sam bio zapovjednik tada i što sam još uvijek im zapovjednik, ali stvarno jedno veliko hvala. Ništa, evo, hvala i vama i idemo sada vidjeti dalje. Sljedeći kadar je u garaži. Može. I ulazimo u garažu. Tako je, sad smo u garaži, garažnim prostorima. Postrojba ima na raspolaganju 9 vozila, nisu sva u vlasništvu postrojbe, neka su od zajednice. I tu u garaži su još vozila i od DVD-a Petrinja. Dobro, možete nam pokazati vaša vozila koja imate tu. Uz garažu u sklopu imate i još neke prostorije, ali imate tu... Imamo ovdje radionu i malo skladišta opreme. Evo, možemo pogledati. I evo, nalazimo se ovdje, to je mala prilična radiona. Mala prilična radiona i ovdje pored prilično skladište. Poprilično nam je velika gužva, obzirom da su to i prostori DVD-a i cijelog niza udruga. Tako da opreme nešto držimo tu i nešto držimo u jednom drugom skladištu koje je iza. Dobro. Znači, kroz cijelu garažu je provedena instalacija zraka. Svako vozilo ima napajanje koje treba imati napajanje struje i zraka. Još dodatno je kompresor ovdje i za neke ostale stvari instalacija zraka za što treba može se spojiti. I krećemo sa voznim parkom, nalazimo ovdje se kod, ajmo reći, prvoga vozila kojeg imate u voznom parku tu vani, to je? Petrinja 101, Volkswagen Caddy sa teretnim prostorom, služi za prijevoz nekakve dodatne opreme i nekad je alternativa kao malo tehničko vozilo, može smjestiti unutra 2 vatrogasca i ima još i radiostanicu unutra. To je novije vozilo koje je to godište? Iz 2015. godine. 2015. godine, a trenutno se u njemu ne nalazi oprema, nego po potrebi? Trenutno ne, po potrebi. Dobro služi recimo za dopremu boca za izolacijske aparate na požarište ili nekakve dodatne opreme kad zatreba ili ovako u svakodnevnom radu za nekakve stvari. Dobro, a sad se idemo ovdje gdje su ova prava vozila. Ovdje vidimo jedno prekrasno novo vozilo. To je novo vozilo koje ste dobili sad. Možete nešto više malo... A u biti, ovo vozilo bi mogli snimiti posebno jednu reportažu. Pa bilo bi dobro da imamo posebno jer je poprilično posebno vozilo jedinstveno u ovim našim krajevima. Mislim da je najbrže takvo tek dolazi sad u Sloveniju. Znači, ali ovo je vaše navalno vozilo? Tako je, to je naše navalno vozilo. U biti kombinacijske namjene, ima i vodu i pjenu i opremu za spašavanje ispravnih. Ali kao što smo rekli, o njemu ćemo jednu posebnu reportažu i već možemo ići u garažu broj 2, tu je drugo vozilo, a vi ćete nam reći nešto više o njemu. Mercedes Axor, vozilo koje nam je, dok nam nije ovo novo došlo, služilo kao navalno. Vozilo na sebi ima i 2.500 litara vode i 2.500 litara pjenila. Inače vozilo iz programa vlade, proizvedeno od strane Rosenbauera i Metala Hrvatska i godina proizvodnje je 2008. Dobro. U ovoj garaži, trećoj garaži, tu inače bude jedno vozilo cisterna, jel? U trećoj garaži su nam obje cisterne, međutim ova nova cisterna je trenutno na terenu na ostalim operativnim aktivnostima. U poslu je, sada ovdje stoji zapovjedno vozilo Petrinja 100, Škoda Octavia, 2022. godina, vozilo za potrebe zapovjednika zajednice, odnosno zapovjednika postrojbe Zvonimira Ljubičića. Dobro. I još jedna cisterna je tam 190. Ona se sad tu nalazi vani. Za sada snimit ćemo je malo da vidite kako ona izgleda. To je jedno od najstarijih vaših vozila koje trenutno. Tako je. I tam je vozilo koje je dugo bilo jedino u voznom parku JP grada Petrinje nakon Domovinskog rata. Znači s njim su se obavljale sve intervencije i prijevozi vode i intervencije dugo vremena. Teško ćete se i rastati onda od toga vozila? Pa evo, zapovjednik već planira nekakav spomenik napraviti tu i da to vozilo ostane nekako uspomena na te neke prijašnje dane i početke rada ove postrojbe.
Odlično. I nalazimo se pred garažom broj 4. Land Rover Defender, terensko vozilo koje nam služi kao malo tehničko. Vozilo je donirano postrojbi od strane Ministarstva unutarnjih poslova, Policijske uprave Šibensko-kninske, bilo je razbijeno i malo po malo smo sami ga i složili i prešpricali i uredili, nabavljali dijelove sa 100 strana da bi dobili ovako jedno vozilo. Izuzetno nam je korisno obzirom da imamo puno ruralnih područja, puno ruralnih terena i to nam često služi i kao vozilo koje ide ispred kamiona na prometne nesreće i pokazalo se jako dobro za naše potrebe. A na njemu od opreme? Imamo unutra poprilično puno opreme. Trenutno smo u nekakvoj izradi dokumentacije, odnosno tražimo ideje kako bi napravili izlašne boksove na njemu. Malo nam je nespretno zbog siceva sa tehničkom opremom, ali rasporedili smo da nam je to što optimalnije i što korisnije ovdje. To je više kao vozilo za spašavanje, ajmo reći. Ajmo nazvati to kao vozilo za spašavanje. Ali ima jedan detalj koji sam vidio ovdje, pretpostavljam zašto je, ali prvo ono što sam, ako može kamera samo da dođe tu, znači prvo kad vidim ovo što sam pretpostavio da je ovo mala motorna pila i da je ovo za Alnaser, ako neće da upali, ali u biti ovo je za otvoriti haubu. Nije za otvoriti haubu, priručno smo to složili. Ali fora bi bilo ovako staviti na Alnaser, ako neće zaverglati, onda ovdje ovako ugradite to i to vam je onda... Ništa, idemo dalje. Od otraga se nalazi još jedno prekrasno vozilo, to je novo vozilo isto. Tako je, ovo je isto novo vozilo, Mercedes Atego, to je Rosenbauer vatrogasna ljestva, visina 32 metra, vozilo je došlo u 2022. godini, ali isto predlažem da ga se posebno snimi, obzirom da je isto novitet i najnovija ljestva u Hrvatskoj, ali i regiji. O ovome, dragi gledatelji, pratite nas i dalje naše epizode. O ovome vozilu opširnije ćemo napraviti jednu reportažu da vidite ovo prekrasno vatrogasno vozilo. A mi već ovdje sad tu usporedo s njim, tu je vozilo od DVD-a od otraga jedno, a ovo je ovdje? Daimler 1017, znači radi se u biti 1017. Radi se o vozilu koje služi kao šumar, dobiven je iz donacije nakon razornog potresa iz Njemačke i stvarno vozilo koje nam je dobro za teren i većinom se s njim obavljaju intervencije požara otvorenog prostora. Isto tako opremljen da može biti kao nekakvo zamjensko navalno vozilo, da nam može uskočiti recimo ako imamo neku veću intervenciju, većih razmjera, da bude kao alternativa u postaji. Imate jedan jako interesantan vozni park s tim da i 3 skoro faktički nova vozila imate tu. Da li vam još nešto fali, planirate još nešto nabavu nekakvog vozila ili je vi to otprilike zadovoljilo vaše potrebe? Pa unazad zadnjih godinu i pol dana stvarno smo pomladili vozni park, možemo reći biti u zadnje 2 godine i zadovoljni smo voznim parkom i sad smo došli na zavidnu razinu koju vjerujem da mnoge postrojbe, a pogotovo DVD-ovi mogu nam zaviditi. Svakako da planiramo i dalje, planiramo i zamjenu naše stare cisterne, planiramo i naći alternativu za šumsko vozilo, obzirom da je i to starije, a i imamo nekakve planove koje možda bi voljeli zadržati za sebe, da može. I vas sve iznenadimo. Može, eto, ako bude nešto tako novo, vi nas slobodno zovite. Mi se sa gospodinom Prpićem, zamjenikom zapovjednika, s ovim opraštamo. Hvala vam na ovome opisu, a mi ćemo se vratiti nazad kad budemo raditi ove reportaže o ovom navalnom vozilu i o autoljestvi. Tada će Prpić, kolega, biti ponovo s nama. Pa pogledajte te emisije, za sada se opraštamo, pratite i dalje, gledajte video, mi se vraćamo kod zapovjednika. Super.
I evo, dečki su nas sve pokazali, zapovjedniče, hvala vam što ste nas ugostili, što ste nas primili tu, hvala što ste nas proveli ovdje i da saznamo više o javnoj vatrogasnoj postrojbi Petrinja. Ja vam osobno želim puno uspjeha u daljnjem radu, nadam se da više nikad nećete morati imati onakve intervencije kao što je bilo za vrijeme potresa, da se to nikad više ne desi nikome, ne samo vama, nikome. Eto, ako imate još nešto za kraj reći. Pa evo, ja bih se zahvalio vama što ste malo ćete promovirati grad Petrinju i javnu vatrogasnu postrojbu grada Petrinje i dobrovoljno vatrogasno društvo na našem području, što ćete prikazati gdje mi boravimo, stanujemo, što ćete prikazati naša vozila. Zahvalio bih se svom zamjeniku Petru Prpiću najviše na tome što je on zaslužan za ta nova vozila. On se najviše dao tu i odradio je pravi posao i nadam se da će imati jako dobru vertikalu u napredovanju u hrvatskom vatrogastvu, zbog toga što nam trebaju takvi mladi ambiciozni ljudi da još poboljšamo rad vatrogastva. Ništa, Zvone, hvala ti još jednom. Vi, dragi gledatelji, nabacite za ovaj video barem 1000 lajkova, hoću da vidim. Pretplatite se na naš kanal. Do sljedećeg videa. Jedan od sljedećih videa je jedno od vozila koje ćemo naknadno od javne vatrogasne postrojbe.